uz SBS Creation. U današnjim vijestima poslušajte, oporba je pristala usvojiti prijedlog zakona o imenovanju prinudnog upravitelja u sindikatu građevinara CFMEU. Nova analiza je utvrdila da se Australci koji rade u najučestalijim zanimanjima u zemlji ne mogu udobno priuštiti vlastiti dom. I državni tajnik Sjedinjenih Država Anthony Blinken je nakon sastanka s izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom pozvao Hamas da prihvati svoje obaveze u sklopu sporazuma o prekidu vatre u Gazi i oslobađanju talaca uz posredovanje SAD-a. Slušate vijesti radija SBS, ja sam Ana Solomon, započinjemo vijestima iz zemlje. Nakon optužbi za kriminal u sindikatu građevinara, ministrica socijalne skrbi Amanda Rishworth je kazala da je ohrabrena usvojenim zakonom o imenovanju prinudnog upravitelja za tu organizaciju. Oporba je jučer pristala usvojiti zakon u Senatu nakon što je osigurala nekoliko amandmana, uključujući trogodišnje minimalno razdoblje prinudne uprave za sindikat i njegove ogranke koje isključivo prinudni upravitelj može prijevremeno ukinuti. U sindikatu su se žalili da nije bilo poštene procedure kojom bi se ustanovilo stanje u toj organizaciji. Ministrica Rishworth je za Kanal 9 izjavila da je to najsnažnija moguća mjera koju vlada može poduzeti kako bi iskorijenila neka od navodnih, citiramo, jezivih postupnika u sklopu CFMEU-a. I am pleased that the coalition actually came to the party. It's disappointing it took them so long, but I think drago mi je što je koalicija podržala naš prijedlog. Razočaravajuće što im je trebalo toliko dugo, no sada možemo nastaviti sa čistkom u ovom sindikatu, tako da građevinski radnici konačno dobiju sindikat koji ih zastupa na ispravan način, poručila je ministrica Rishworth. Senatorica nacionalne stranke Bridget McKenzie je za Kanal 9 pak kazala da je zadovoljna što su laburisti sa ciljem iskorjenjivanja nedoličnog ponašanja u toj organizaciji usvojili mnoge njihove preporuke za pooštravanje zakona te prihvatili izmijenjene ovlasti prinudnog upravitelja. We know it's going to take more than 3 years to get rid of the mafia off construction sites. That was always a reality and unfortunately it did take more than time than it should have for the Labor Party to svjesni smo toga da će trebati proteći više od 3 godine da se riješimo mafije s gradilišta. To je oduvijek bilo tako. Nažalost, laburistima je trebalo više vremena nego što je to bilo potrebno da se usuglase s nama po ovom pitanju. Srećom, ta je prepreka uklonjena i sada je vrijeme da pogledamo ka budućnosti. Valja proučiti koje mjere trebamo poduzeti kako bi spriječili da se ovako nešto ne ponovi u građevinskoj industriji, zaključila je senatorica McKenzie. Zaposlenici u građevinskoj industriji su reagirali na vijest da je za sindikat građevinarstva imenovan vanjski upravitelj. Izvršna direktorica Udruženja australskih geodeta Michelle Blickhouse je za Kanal 9 izjavila da su sindikalni zaslanici spriječili nju i njezin tim da rade na gradilištima budući da njihovi radnici nisu članovi CFMEU-a. Ona je tom prilikom ustvrdila da je vlada imenovanjem prinudnog upravitelja sindikata učinila dobar prvi korak, pozivajući neovisno regulatorno tijelo da pomogne u rješavanju svih problema koji bi se u buduće mogli pojaviti na gradilištima. The administrator will be focused on the internal workings of the union, we assume. Prinudni upravitelj će biti usredotočen na interni rad sindikata. Pretpostavljamo da svi mi koji se moramo uključiti u sindikat kako bi bili u mogućnosti nastaviti raditi, želimo znati kome se trebamo obratiti u slučaju određenih problema, odnosno u situacijama u kojima nas netko prisiljava na određeno djelovanje ili u slučaju zastrašivanja, s kim možemo razgovarati.
Tko će nam dati odgovore i saslušati naše brige, priupitala je Blikavs. Čelnik stranke Zeleni Adam Band kaže da nova analiza koju je zatražila njegova stranka pokazuje da Australci koji rade u najučestalijim zanimanjima u zemlji nisu u mogućnosti udobno posjedovati vlastiti dom. Analiza koju je zatražila njegova stranka je pokazala da su djelatnici u sektoru skrbi o djeci, staratelji i učitelji jedni od onih koji su istisnuti s tržišta nekretnina, budući da je cijena stambenih nekretnina za njih postala previsoka. A child care worker, an educator, would, if they started saving now, wouldn't be able to find an affordable home until 2055. Odgajatelji ne bi bili u mogućnosti pronaći cjenovno dostupan stan sve do 2055. godine, čak i ako danas počnu štedjeti. A čak ni tada taj dom neće biti cjenovno pristupačan, budući da će za otplatu hipoteke izdvajati oko 90% svojih prihoda. Laburisti i liberali omogućavaju milijarde dolara poreznih olakšica bogatim ulagačima u nekretnine, koji iznajmljivačima i kupcima prve nekretnine uskraćuju priliku da kupe svoj prvi dom, zaključuje Band, dodavši da su u stranci Zeleni spremni surađivati s laburistima na usvajanju stambenih zakona, ali samo ako su laburisti, citiramo, ozbiljni u pogledu rješavanja krize, posebice po pitanju omogućavanja poreznih olakšica bogatim ulagačima. Stope preživljavanja ljudi koji boluju od rijetkih vrsta karcinoma su opale, dok zagovornici njihovih prava kažu da vlada ne čini dovoljno da se uhvati u koštac sa zdravstvenim nejednakostima s kojima se ti pacijenti suočavaju. Postoji niska pojavnost svakog rijetkog ili manje uobičajenog karcinoma s oko 40 tisuća ljudi kod kojih su oni svake godine dijagnosticirani, a koji čine četvrtinu Australaca koji boluju od karcinoma. Izvješće humanitarne organizacije Rare Cancers Australia je pokazalo da postoji značajna razlika u zdravstvenim ishodima za osobe s rijetkim vrstama raka. Prosječan udio ljudi koji prežive najmanje 5 godina nakon postavljanja dijagnoze je 62% za rijetke vrste raka, 45% za manje uobičajene vrste raka i 77% za uobičajene vrste karcinoma. Izvješće Rare Cancers Australia stoga poziva vladu, zdravstvene vlasti, predstavnike industrije i članove zajednice na zajedničku suradnju kako bi osigurali da do 2035. godine više od 90% ljudi s bilo kojim oblikom karcinoma preživi najmanje 5 godina nakon dijagnoze. Stručnjaci upozoravaju da izloženost kemikalijama koje se nalaze u svakodnevnoj plastičnoj ambalaži povećava zdravstvene rizike tijekom ljudskog životnog ciklusa. Suradnja između Međunarodne istraživačke organizacije JBI sa sveučilišta Adelaide i zaklade Minderu je konsolidirala ogromne količine istraživanja u jedan izvor koji ukazuje na širok raspon alarmantnih rizika za zdravlje. Voditeljica odjela za plastiku i ljudsko zdravlje pri zakladi Minderu, profesorica Sarah Dunlop, je kazala da istraživanje dokazuje da se niti jedna od ispitanih kemikalija za svakodnevnu upotrebu ne može smatrati sigurnom, dodavši da to predstavlja, citiramo, veliku opasnost za svijet, te da se time ujedno signalizira da moramo smanjiti našu izloženost ovim plastičnim kemikalijama. Jutros objavljeni nalazi će uoči pregovora u Južnoj Koreji u studenom u sklopu globalnog sporazuma o plastici potaknuti pozive za reguliranje upotrebe plastične ambalaže. Slušate vijesti radija SBS. Pred kraj slijedi jedna vijest iz svijeta. Nakon sastanka s izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom, državni tajnik Sjedinjenih Država Antony Blinken je pozvao Hamas da prihvati prijedlog o prekidu vatre u Gazi i oslobađanju talaca uz posredovanje SAD-a. Pregovori u Katru su prošlog tjedna zaustavljeni bez pomaka, no pretpostavlja se da će se pregovori nastaviti ovaj tjedan temeljem američkog prijedloga da se premosti jaz između Izraela i Hamasa.
Blinken je tom prilikom kazao da je od vitalnog značaja da obje strane ispunjavaju svoje obaveze. A very constructive meeting with Prime Minister Netanyahu today. He confirmed to me that Israel accepts the bridging proposal, that he supports it. Premijer Netanyahu mi je na vrlo konstruktivnom sastanku potvrdio da Izrael prihvaća prijedlog za premošćivanje jaza, odnosno da ga podržava. Sada je Hamas dužan učiniti to isto, a onda se obje strane, uz pomoć posrednika Sjedinjenih Država, Egipta i Katra, moraju udružiti i dovršiti proces postizanja jasnog sporazuma o tome kako namjeravaju provesti preuzete obveze, izjavio je Blinken. Ovi komentari slijede izvješće o sinoćnjem izraelskom napadu usmjerenom na Hezbollahovo skladište oružja u dolini Beka na istoku Libanona. U međuvremenu 5 je ljudi ubijeno, a nekoliko ih je ozlijeđeno nakon jučerašnjeg izraelskog zračnog napada na postrojenje za distribuciju interneta u gradu Khan Yunisu na području pojasa Gaze. Prema podacima s kojima raspolažu palestinske vlasti, najmanje 40.000 ljudi je ubijeno, a gotovo 2,3 milijuna raseljeno uslijed izraelske vojne kampanje u Gazi. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,67 američkih dolara, 0,61 euro te 0,52 britanske funte. I na koncu, kakvo nas vrijeme očekuje tijekom današnjeg dana u većim gradovima Australije? Perth pljuskovi, uz najvišu dnevnu temperaturu do 20 stupnjeva Celzija. Adelaide pljuskovi te 18 stupnjeva. Melbourne slični vremenski uvjeti, pljuskovi te 19 stupnjeva. Hobart manji pljuskovi 17. Canberra također pljuskovi uz 18 stupnjeva. Sydney uglavnom sunčano 22. Brisbane manji pljuskovi 23. I na posljedku Darwin, gdje će prevladavati sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 34 stupnja Celzija. Slušali ste vijesti radija SBS. Za više vijesti posjetite SBS News. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Creation na Facebooku.